htio sam prokomentirati svoja iskustva, jer sam bio nedavno na jednoj radionici. Valjda me neće ovo se izbosti. Ok. Bio sam na jednoj radionici. Radionica se održavala preko interneta. Voditelj je bio jedan profesor sa Kalifornijskog sveučilišta na Stanfordu. I znači on je pionir, ajmo reći, inventor, izumitelj, izumitelj novog područja eksperimentalne ili istraživačke psihologije i nazvao je to područje dizajn ponašanja. U principu on je skužio kako to generalno možemo opisati ljudsko ponašanje i taj video sam baš neki dan napravio. I znači kako možemo opisati nekakvim modelima ljudsko ponašanje i kad ga razumijemo, taj model je jako općenit i obuhvaća zapravo svaki oblik ljudskog ponašanja. I znači on je smislio taj model i još par nekakvih modela tome kako mi ljudi funkcioniramo i pomoću toga je onda smislio metode s kojima možemo manipulirati ljudskim ponašanjem, da onako manipulirati, odnosno upravljati. I to je onako stvarno moćno jer da, ako netko to razumije i ima loše namjere, da, može manipulirati s vama. I mislim da je to ono što se događa, na primjer, trenutno, da je jedan od razloga nestabilnosti u svijetu je baš to što djelomično sve te velike kompanije internetske, pošto razumiju ljudsku psihologiju i baš su, na primjer, puno njihovih radnika i bili kod tog profesora, oni su jednostavno naučili kako manipulirati ljudskim ponašanjem i konkretno Facebook, Google, Apple, svi oni se takmiče međusobno za ljudsku pažnju i njihov cilj je manipulirati ponašanje njihovih korisnika tako da ti korisnici što duže provode vrijeme na njihovim stranicama jer je to njihov poslovni model i jer to njima donosi pare. I tako, moja iskustva su stvarno turbo pozitivna te radionice zato što mi je strašno to pomoglo u svim aspektima mog života da radim one stvari koje želim. I možda za kraj želim vas ostaviti sa nekakve dvije njegove aksiomske tvrdnje, a to je BJ Fogg, to je taj profesor, kaže ovako: pomozi sebi da se osjećaš uspješnom ili drugima, i to je jedan iznimno bitan faktor da promijeniš bilo koje ponašanje. A drugi faktor je pomozi sebi ili drugima da rade ono što žele. I kad radiš ono što želiš i kad si pomožeš na putu to da se osjećaš uspješnim, stvarno vrlo brzo dolaze rezultati u obliku ponašanja. Toliko od mene. Uživajte malo u ovom pogledu. Nije loše biti lovac.